Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Dan svetih Petra i Pavla obilježen u novoj obnovljenoj crkvi Svetog Petra u Zaprešiću. Jedan veliki propovjednik. U Svetoj nedelji je održana svečanost obilježavanja Dana hrvatskih branitelja Zagrebačke županije. Danas će toga biti još u budućnosti. Hodočasnici pohodili križni put do svetišta Majke Božje Gorske. Blagoslov našeg križnog puta. Položeni vijenci i zapaljene svijeće za poginule branitelje u Donjoj Šemnici. Rekao bi već lijepa tradicija. Dan svetih Petra i Pavla svečanom je misom obilježen u novoj obnovljenoj crkvi Svetog Petra, župe Svetog Petra Apostola u Zaprešiću. Ona je bila teško stradala u potresu, a nakon toga i u Oluji. Nakon potresa i Oluja je bila srušila stare lipe koje su pravile hlad crkvi Svetog Petra, župe Svetog Petra Apostola u Zaprešiću. Ovo je velik dan za Zaprešić, za sve Zaprešane, za sve one koji vole Zaprešić, za sve one koji cijene kulturnu i povijesnu baštinu našeg grada, jer ovo je najstariji sakralni objekt u gradu Zaprešiću, sagrađen još 1869. godine. I evo, mi smo zajedno sa, dakle, sugrađankama i sugrađanima, zajedničkim snagama, obnovili ovaj objekt u zadnje 3 godine. Prvo je prvi potres bio, pa drugi, pa ona velika nevera koja je uništila zvonik. Čekali smo pune 3 godine, danas imamo krasnu crkvu u novom izdanju i vjerujem da će to puno značiti ovih 12.000 članova pastve naše župe Svetoga Petra. U novoj crkvi Svetog Petra svečanom misom obilježen je dan svetih Petra i Pavla. 29. lipnja je u crkvi određen za svetkovinu Svetoga Petra i Svetoga Pavla. Dva apostola koji su bili uz Isusa, odnosno Sveti Petar neposredno, kao i recimo njegov najbolji prijatelj, onaj sa kime je imao Isus najviše kontakta, imamo najviše pisanih događaja, odnosno njihovih dijaloga i susreta itd. A Sveti Pavao koji se obratio nakon što je Krist njega zazvao, odnosno nakon što je on oslijepio na putu u Damask kada je išao proganjati crkvu, odnosno Kristove sljedbenike, i okrenuo se za 180 stupnjeva. Znači, od progonitelja crkve postao je jedan veliki propovjednik i onaj koji je privukao mnoge ljude Kristu. Naša crkva je crkva Svetoga Petra, ova ovdje, i župa je Svetoga Petra Apostola u Zaprešiću, koju je osnovao blaženi kardinal Alojzije Stepinac, nosi ime našeg sveca današnjega kojega slavimo. On je bio prvak apostolski, kažu. Isus je njemu ostavio svoju crkvu, odnosno predao, i rekao je: Petre, ti si stijena, na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju. Svi pape, od Svetoga Petra do današnjeg pape Franje, su nasljednici Svetoga Petra, znači oni sjedaju na stolicu Petrovu i vrše tu službu da upravljaju crkvom, tako da je Petar jedan jako veliki i važan svetac u katoličkoj crkvi, ne umanjujući pritome jednog drugog apostola koji je bio uz Isusa, ali Petar je nekako ipak prvak apostolski, kako ga zovu. S njime, velim, Isus imao najprisniji odnos, prijateljski, pa je na kraju, evo kažem, i ostavio mu crkvu na čuvanje. Njegovi nasljednici već 2000 godina čuvaju crkvu, a to su, kao što sam rekao, pape, odnosno rimski prvosvećenici, kako ih zove stručna crkvena literatura, mi zovemo papa, pa evo, papa Franjo je nasljednik, ne znam koji, 300 i neki nasljednik Svetoga Petra. Crkva je obnovljena, ali nažalost svih župljana otvorenje nije dočekao nikad preželjeni župnik Ivan Ferkonja. Drago mi je da sam ovih zadnjih dana župnikovog života bio uz njega, jer je on jedno od svojih želja koje izrazio je bilo, baš je ono rekao, želim vidjeti Petreka obnovljenoga, ovoga. Nažalost, evo, kao što sam rekao, u ovo zemaljskoj stvarnosti to nije doživio, ali vjerujemo da sa ono zemaljske stvarnosti stvarno prati i bdije nad ovom crkvicom u kojem je on sam, još ko kapelan kad je došao prije 20 i kusur godina, slavio svete mise dok Svetog Petra, Ivana Krstitelja nije ni bilo, pa evo na kraju i ovdje za Petrovo, kuka su ovdje parovi pristupili sakramentu braka, kuka je djece ovdje kršteno i tako dalje, stvarno jedna crkva bogata poviješću. Kako život ide dalje i po velikoj vrućini uz mnoštvo ljudi, nastavlja se svetkovina koju je velečasni počeo. Nakon mise za sve, momci iz udruge Hrvatski vojni invalidi Domovinskog rata u suradnji s gradom Zaprešićem i gradskom četvrti Centar pekli su roštilj besplatan za sve mještane. Ovogodišnja središnja svečanost obilježavanja Dana hrvatskih branitelja Zagrebačke županije održala se u Svetoj nedelji. Tom su prigodom položeni vijenci i zapaljene svijeće kod spomen obilježja poginulim hrvatskim braniteljima.
Domaćin ovogodišnjeg obilježavanja Dana hrvatskih branitelja Zagrebačke županije bio je grad Sveta Nedelja. Obilježavanje je započelo polaganjem vijenaca kod spomen obilježa, svetom misom u župnoj crkvi Blaženog Alojzija Stepinca, te završno centralnom svečanošću i druženjem u šatoru ispred ustanove za sveobuhvatnu skrb Tigrovi u Rakitju. Drago mi je što u principu ovdje tu imamo priliku obilježiti ovaj dan, baš ovdje tu u Rakitju gdje je startala moderna hrvatska vojska, a i mnogi ovi branitelji su uistinu prošli različita ratišta, različita su im iskustva, već su stari, umorni, treba im u principu dati malo ponekad i pažnje i treba im ponekad dati malo zahvalnosti, to će im više značiti nego bilo što. Tako da evo, što se mene tiče i mog ureda, a i mene kao čovjeka, definitivno sam im zahvalan i drago mi je što će moći izaći u susret i narednih godina. Prvi puta u 7 godina koliko sam gradonačelnik smo bili domaćin ovakve jedne smote, nadam se da će toga biti još u budućnosti. Moram reći, ja sam prije rekao da ja sam bio izuzetan zadovoljan, da je svi ti ljudi, znači institucije, znači od samog Svete Nedelje, županije, ovdje ustanove Tigrovi, svi je vrata bilo pored, je da sam koristio svoj amblem 151. udruge gdje nikada nam vrata nisu bila zatvorena. I od svih način kao apsolutno od policije, vatrogasaca, hitne pomoći, svi su bili na usluzi, nikad nismo dobili nijake odjenice, ništa. Samo su pitali kaj još treba, kaj čim još možemo biti pomoć. I to je jako, jako bitna stvar, da je to zajedništvo koje prema braniteljima se i mogu reći na jedan način, hvatim na način i mijenja sve na tome. Dan hrvatskih branitelja Zagrebačka županija obilježava na 27. lipnja, kada je 1991. godine na Pokupsko ratište bila raspoređena druga brigada Zbora narodne garde, koja je tada počela djelovati na prvoj crti bojišnice uz rijeku Kupu. Evo, danas smo se okupili u Svetoj Nedelji na Danu hrvatskih branitelja Zagrebačke županije kako bi odali počast hrabrim i odvažnim mladićima koji su ratne 91. godine prekinuli svoju mladost, dali sve od sebe sa malo oružja, krenuli u obranu naše domovine Hrvatske. Upravo hrvatski branitelji najzaslužniji su što danas imamo samostalnu, neovisnu i slobodnu Hrvatsku. Ono što posebno ovdje želim istaknuti s pijetetom, a to je da se i na današnji dan prisjećamo svih hrvatskih junaka i vitezova, svih onih hrvatskih branitelja koji su dali ono najvažnije za Hrvatsku, a to je vlastiti život. Mjesto na kojem se nekad provodila obuka pripadnika hrvatske vojske, danas je mjesto za smještaj, druženje i brigu za sve hrvatske branitelje. To je danas ustanova za sveobuhvatnu skrb o hrvatskim braniteljima, pripadnicima Tigrova i pripadnicima svih postrojbi hrvatske vojske i policije koji su sudjelovali u Domovinskom ratu, gdje pružamo više vrsta skrbi i pomoći, prije svega u današnje vrijeme zdravstvenu pomoć, gdje naši pripadnici vrlo često koriste i privremeni smještaj ovdje zbog nekih liječničkih pregleda, nekakvih terapija koje primaju ovdje u Zagrebu, a dakle za njih je ta usluga kod nas besplatna. Međutim, imamo 30, više od 30 aktivnosti koje provodimo, programa od kulturnih, sportskih, edukativnih. Ovo pokazuje kako i danas branitelji zajedno djeluju i pomažu zajednici aktivnim sudjelovanjem u društvenom životu, kao i na projektima koji povećavaju kvalitetu života svih stanovnika. Na početku križnog puta do svetišta Majke Božje Gorske sve pozdravio župnik Tomica Božiček. Hodočasnici su potom krenuli stazom, za što im je svima poticaj bio samo se podsjetiti kolika je bila vjera starih koji su pohodili ovo svetište. Godine 2022. krenuo je projekt, a prije toga također razgovori s pastoralnim vijećem i župljanima župe Svete Ane u Loboru da bi bile izrađene i postavljene postaje križnog puta od kapele Svetog Antuna starim hodočasničkim putem za svetište Majke Božje Gorske. Ovo naše svetište koje je datirao davnine, gdje ovo spominjemo već onu staru kršćansku krstionicu iz 5. stoljeća, te ono najbitnije, ova hodočasnička staza gdje su evo mnogi ovdje hodočastili na poseban način u onome vremenu, kako i u spomenici naše župne spomenice piše da su evo nazivali ju krvavom stazom, jer kako su mnogi oderali svoje tabane i svoja koljena
na ovome kamenu kako bi se evo zagovorili i prikazali svoju žrtvu i Blaženoj Djevici Mariji, ali i Nebeskome Ocu za sve svoje molitve, nakane i zagovore s kojima su se uputili prema ovome našemu drevnome svetištu. U nedjelju je održano Petrovsko proštenje i blagoslov križnog puta. Jedan, moram reći, poseban dan kako za našu župu, tako i za općinu, ali i širu zajednicu. Danas je blagoslov našeg križnog puta koji je dobio svoju novu sliku, odnosno izgled na ideju našeg veličasnog Tomice Božiček da svi krenemo u rekonstrukciju našeg križnog puta. Odazvalo se puno donatora kojim, evo, ovim putem ja njima svima zahvaljujem što su se uključili u ovu hvale vrijednu akciju. Vrijednost, odnosno značenje križnog puta za sve nas je nešto posebno i nešto što se riječima ne može opisati. Imali smo prilike čuti da križni put već godinama tu postoji i on vodi do našeg svetišta Majke Bože Gorske, koje je najstarije svetište na sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Svetište u kojem mnogi vjernici traže svoju utjehu, svoju vjeru, snagu za daljnji život. Danas je stvarno poseban dan i evo, od srca se zahvaljujem i veličasnom Tomici Božičeku, čija je to inicijativa, i svim ostalim dobrim ljudima koji su se uključili u ovaj hvalevrijedan projekat. Bake i djedovi, prabake i pradjedovi te ostali naraštaji iza njih dali su i utkali sebe u svoju vjeru, molitvu, pobožnost i žrtvu do mjere da su krvavim nogama dolazili pred Nebesku Majku. Kako kaže župnik Božiček, ona nas čuva, štiti svojim zagovorom te svojom majčinskom ljubavlju usmjerava pogled prema svima nama. Predstavnici županije grada Krapine kao i udruga proizašlih iz Domovinskog rata položili su vijence i zapalili svijeće u Donjoj Šemnici kod spomen obilježja dvojici zagorskih branitelja stradalih u Domovinskom ratu, Ivanu Krepelniku i Stjepanu Haramini. U njihovu čast održan je turnir Dva viteza u malom nogometu. U Donjoj Šemnici u blizini Krapine odana je počast dvojici poginulih zagorskih branitelja Domovinskog rata, Ivanu Krepelniku i Stjepanu Haramini. Ispred spomen ploče zapalili su svijeće i položili cvijeće župan Željko Kolar i gradonačelnik Krapine Zoran Gregurović. Dan kasnije održan je i tradicionalni malonogometni turnir Dva viteza koji se održava već 10 godina. Dakle, Ivan Krepelnik, on je pohađao osnovnu školu tu u Donjoj Šemnici, stradao je na bojištu u Okućanima. Stjepan Haramina isto pohađa osnovnu školu u Donjoj Šemnici, on je stradao na bojištu Vukovara. Njih dvojica veže osnovna škola Donja Šemnica. Oni su u principu iz župe Mihovljan, općina Mihovljan i Sveti križ Začretnje. Dakle, jedino kada ih poveže je bila ova škola. Znači, mi koji smo s njima hodali u školu, koji smo se družili, tu smo i zbog toga napravili da nas veže to sve skupa, djetinstvo, i da ostanu među nama. Već tradicionalni turnir u časti spomena Ivana Krepelnika i Stjepana Haraminu ovdje u Donjoj Šemnici, zahvaljujući dobrovoljnom vatrogasnom društvu Donja Šemnica, mještanima Donje Šemnice, graditeljstvu Merkaš, koji su pokrenuli taj turnir, koji su inicirali postavljanje ove spomen ploče. I ono što uvijek naglašavam, za budućnost trebamo učiti iz prošlosti i trebamo se uvijek sjećati onih koji su dali ono što je najvrijednije za našu domovinu, to je svoj život. Na taj način im iskazujemo zahvalnost za sve ono što su napravili, ali isto tako ova ploča kraj ove područne škole u Donjoj Šemnici, gdje su i oni pohađali školu, je podsjetnik i na sve mlađe generacije na koji težak način je izvojevana domovina i da znaju cijeniti ono što imamo i za vrijeme koje je pred nama. Rekao bih, već lijepa tradicija, 10 godina za redom ovdje dobrovoljno vatrogasno društvo iz Donje Šemnice organizira nogometni turnir u čast dvojice zagorskih branitelja koji su položili svoj život u Domovinskom ratu za slobodnu i neovisnu Hrvatsku, Ivan i Stjepan, jedan na vukovarskom bojištu, jedan na novigradskom bojištu. I eto, i sam njihov primjer je dokaz da su zagorski branitelji
bili na svim ratištima u Republici Hrvatskoj, u svim vojnim i policijskim postrojbama i da smo mi u Zagorju dali veliki doprinos prije svega u obrani, nakon toga i oslobođenju Hrvatske i da možemo biti ponosni na njih. Spomen ploču kao i turnir podigli su i organizirali sami mještani, želeći tako dati počast ovoj dvojici hrvatskih vitezova. U razgovoru sa mještanima došli smo na ideju da vratimo u nekom smislu naše branitelje u život, među nas, da se sjećamo. I uspjeli smo uz pomoć grada Krapine, gradonačelnika Gregurovića, uspjeli smo ne lako, ali uspjeli smo skupiti sredstva i napraviti ovu spomen ploču da nas sjeća nas, sve ostale generacije koje dolaze na dva viteza koje su pohađale ovdje školu, koji su bili članovi dobrovoljnog vatrenog društva, koji su bili naši ljudi, dečki, domaći tu iz kraja. Stalno govorim i ponavljam i dok sam na ovoj poziciji to ću raditi stalno, da je pitanje pristupa prema mladim ljudima, kako im kroz obrazovni sustav približiti Domovinski rat, dolazi jedna nova generacija, hvala Bogu, koja ne mora i neće prolaziti kroz strahote koje smo morali prolaziti moja generacija, da se mogu danas okrenuti nekim drugim stvarima, puno boljim i ljepšim. Međutim, treba znati tko im je dao temelj za to, a to je prije svega branitelji u Domovinskom ratu. Na ovaj način održava se sjećanje na žrtvu Krepelnika i Haramine, koji su položili na oltar domovine ono najvrijednije, svoje živote. Rezultati ovogodišnjih arheoloških istraživanja na lokalitetima Sveti Križ, Gračici i Goljak tema je predavanja održanog u dvorištu knjižnice u Mariji Gorici. Predmet je iznijela Janja Mavrović-Mokus. Dobar večer svima. Doktorica znanosti s odsjeka za arheologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu održala je predavanje o rezultatima ovogodišnjih arheoloških istraživanja na lokalitetima Sveti Križ, Gračec i Goljak. Mogli smo čuti nekoliko lokaliteta i puno novosti. Mogli smo čuti da imamo zaista novosti, imamo krasne rezultate projektne, to nam je četvrta godina provedbe projekta, tako da smo ove godine istražili još, počeli istraživati još treći lokalitet Goljak, a kod Gračeca kojeg već istražujemo treću godinu za redom isto imamo sjajne nalaze, a Sveti Križ je opet tu taj lokalitet koji eto, iskače iz svih gabarita. Ja sam doista presretna što imamo Janju tu na našem području i što je puno toga se otkrilo u Svetom Križu i danas kad slušaš to predavanje, imaš osjećaj da si došao ne znam kuda, zapravo to je sve kod nas u Mariji Gorici, u našem mjestu. Ja vjerujem da će Janja nastaviti dalje istraživati uz našu pomoć, uz pomoć Zagrebačke županije, ali uz pomoć, ja bih se usudila sad reći, Europske unije. Evo, treba dignuti na viši nivo i to treba doista iskoristiti i pokazati ne samo u Hrvatskoj, nego u svijetu što mi imamo u Mariji Gorici. Radi se o uspostavnom istraživačkom projektu Hrvatske zaklade za znanost. Nikad ne očekujete nešto posebno, ali uvijek nađete. Da, mislim, na Svetom Križu, Sveti Križ je naselje, to je 6. i 5. stoljeće prije Krista. Čovjek očekuje kuće, očekuje nekakav naseobinski karakter, što smo mi i našli bez daljnjega, ali ove druge stvari, taj ritualni objekt koji smo našli prošle godine, takovačka peć ove godine koju smo našli, takovačka jama, i spoznaja da su oni terasirali cijeli tadašnji prostor na kojem su živjeli, dakle jer je to vrh brijega koji je nepogodan za život, oni su ga terasirali, iznivelirali, stvarno čovjek ostavlja bez daha, kažem, to se zbivalo sve 2500 godina od danas. Kad govorimo o Goljaku, o trećoj lokaciji, po čemu je ona interesantna? Pa Goljak nam je jako interesantan jer se smjestio nekako na strateškom prostoru. To je jedna vrh brijega, jedna čuka brijega koja možda kontrolira prostor prema Pokuplju koji je bio bitan u tom razdoblju kada željezo počinje igrati važnu ulogu u životu tih zajednica. Danas ste i zahvalili svima koji su vam dozvolili zapravo istraživanja, oni su većinom i ovdje. Jesu i to nam je jako drago, dakle bez tih ljudi mi zaista ne bismo mogli puno toga napraviti. Osim toga, ni jedna stvar koju čovjek napravi ne temelji se samo na njemu, dakle tu je cijela jedna sinergija i veliki broj ljudi koji o tom ovise
i tu su zaista svi vlasnici čestica koji nas prate i koji su nam postali dragi i prijatelji, dragi poznanici s kojima se družimo i velika im hvala na tome jer, kažem, ne bi bilo ni svih ovih spoznaja koje smo danas prezentirali. Vaš rad je prepoznala i Zagrebačka županija koja pomaže. Je, oni nas zaista podupiru. Tu prije svega želim zahvaliti gospođi Jadranki Duć Frlan koja od prvog dana je uspjela shvatiti sav taj značaj Svetog križa i u principu kroz sredstva Zagrebačke županije dobivamo potporu kako bismo mogli onda kasnije napraviti tu prapovisnu kuharicu i jela koja su bila kuhana prije. Posjetitelji su pritom mogli uživati u kušanju prapovijesne hrane. Malo, evo ga, malo. Mesa? Ja? A, mali komadić. Što znači mali komadić? Što znači mali komadić? Hoćete jabuku? Probajte ovu jednu pravu jabuku. Ovo je slavonska domaća. Došli smo predstaviti jela koje radimo zajedno sa arheološkim fakultetom. Znači, radimo jela od namirnica koje su oni pronašli na lokalitetima svojima i prema tome pripremamo hranu. Prapovijesnu hranu pripremili su zaposlenici restorana Stari Fenjeri iz Požeške kotline. Oni su prije 4-5 godina s arheolozima pokrenuli jedan jako zgodan projekt interpretacije znanstvenih nalaza kroz nekakve suvremene metode kulinarstva i krenuli su se okušati u nečem potpuno novom. Dakle, ono što smo mi pronašli kao arheolozi u grobovima, dakle ostatke žitarica, ostatke jabuka karboniziranih i tako dalje, oni su to uklopili u jedan jako zanimljiv meni. Danas smo znači radili jedan ragu od divljači, boba, prosa i kopriva. Imali smo jednu kašu od kopriva, od prosa, od vlasca. Radili smo dimljenu ribu i pekli smo na kamenu meso i jabuke. Da li se ta ponuda nalazi u ponudi starih Fenjera? Trenutno to nemamo stalno u ponudi, ali za grupe i to radimo. I taj meni, i to zašto malo duga priprema, radi se na otvorenom, onda malo i vrijeme i sve. Ali kakva reakcija ljudi, evo, nama je doista super. Pa ljudi za sad malo ono budu svi malo i skeptični i to, ali svi kad probaju oduševljeni su, malo nešto drugačije od začina, se koriste samo sol, a opet su jela ono ukusna. Pokrovitelj je događaja i predavanja o rezultatima ovogodišnjih arheoloških istraživanja na lokalitetima Sveti Križ, Gračec i Goljak, Zagrebačka županija. Jer se takve stvari inače u naselju ne pronalaze. U gimnaziji Antuna Gustava Matoša u Zaboku dodijeljene su nagrade učenicima i mentorima osnovnih i srednjih škola s područja Krapinsko-zagorske županije, koji su se iskazali na državnim natjecanjima. I ove godine polučili su odličan uspjeh, pa je tako njih 66 osvojilo jedno od prva tri mjesta. Krapinsko-zagorska županija ove godine povećala novčane nagrade za vrijedne učenike i mentore koji su se plasirali među prva tri na državnim i međunarodnim natjecanjima. Uspjelo je to učiniti čak 66 učenika koji su time svoju županiju učinili ponosnom. Znanje, vještine i sposobnosti koje ste stekli u pripremajući se za ova natjecanja i smotre zapravo je nešto što vas je oplemenilo, što je djelovalo na vaš osobni razvoj i što vam zapravo nikad nitko neće moći oduzeti. Ono što mi kao osnivači vaših osnovnih i srednjih škola možemo učiniti, to je zahvaliti vam uz jednu simboličnu nagradu. Naravno, uvijek je to ovaj novčani dio. Krapinsko-zagorska županija ove godine povećala je iznose za nagrade otprilike oko 20%, tako da ove godine prva nagrada pojedinačna iznosi umjesto 80 100 eura, druga nagrada pojedinačna umjesto 70 85 eura i za treće mjesto nagrada pojedinačna umjesto 55 70 eura. Sukladno ovom, znači 20% povećali su i sve ostale nagrade, one skupne nagrade. Kao što je rekao i voditelj, mi smo osim te simbolične novčane nagrade pripremili i ulaznice za kupanje, tako da se nadam da ćete posjetiti naše bazene i isto tako se malo razonoditi i razveseliti. Ponovno se iskazao Gabriel Kučko, koji je prošle godine ostvario fantastičan uspjeh na Svjetskoj geografskoj olimpijadi u Indoneziji, dok ove na isto natjecanje putuje u Dublin. Pa evo, ove godine sam osvojio dva Oscara znanja, imam još jednoga od prije i prošle godine sam osvojio brončanu medalju na
Međunarodne geografske olimpijade u Bandungu i ove godine idem na olimpijadu u Dublinu i se veselim. Moram reći da treba jako puno posvećenosti tome, ali isto tako trebate prema tom predmetu imati ljubav, jer bez toga jednostavno se to ne može. Tu je mentorica koja me i vodi, ono, daje mi neke savjete, ali većinu vremena mi smo škola, odnosno zapravo bilo gdje osim u Zagrebu, nemate jednostavno previše osoblja da vam tu pomaže, tako da samostalan rad zapravo čini većinu mojeg truda za ta natjecanja. Teško da ćete naći točno ono što vas zanima, ako recimo baš za tu olimpijadu za koju su potrebne još veće pripreme, nemate zapravo udžbenika koji vas za to pripremi, tako da još osnovu morate pronaći i potreban vokabular se spiše na engleskom i informacije koje se možda ne uče kod nas u školi, nego morate jednostavno sami ih pronaći, neke vještine isto koje se kod nas baš ne prakticiraju, zapravo sve to sami trebate razviti, ali evo, najjednostavniji način možda je da vas bace ono u vodu pa vi naučite plivati, evo, tako bih rekao. Pa trenutno mi je prvi izbor prirodoslovno matematički fakultet, geografski odsjek, istraživački smjer, tako da evo, veselim se nastavku svog puta u geografiji. Čast da bude domaćin ove dodjele nagrada dobila gimnazija Antuna Gustava Matoša iz Zaboka. Mi smo počašćeni što se upravo u našoj školi odvija ova velika svečanost kojom Krapinsko-zagorska županija prepoznaje sve vas koji ste ove školske godine postigli iznimna postignuća u svojim područjima. Ukratko ću samo zapravo reći da su ovakvi rezultati rezultat sustavnog i motiviranog rada. I to ne samo vas, nego i vaših mentora. Isto tako moram reći da sam iznimno ponosna što naša županija svake godine zauzme dobar dio prvih mjesta, da ih tako nazovem, u državi i što imamo tako izvanredne učenike. A oni će jednog dana postati odgovorni građani i pomagati dalje razvijati i svoju županiju i svoju zemlju. Hvala vam na tome. Župan Željko Kolar dodaje da iza ovakvih rezultata stoji mnogo truda i rada. Biti prvak županije je velika stvar. A na nacionalnom prvenstvu osvojiti jedno od prva tri mjesta je izuzetno teško, zahtjevno, ali sa upornim radom upravo ste vi ti koji dokazujete da je sve moguće. I rekao je, pardon, veliki Dražen Petrović, 20% je talenta, a 80% je mukotrpnog rada. I zato je bilo mnogih koji su bili nevjerovatni talenti, ali nisu tu imali jednu radnu etiku u sebi i upornost, podrška obitelji, roditelja, škole, mentora, da bi se došlo do ovakvih rezultata. Tako da čestitka na svakome od ovih detalja koje sam spomenuo, bez jednog od toga nema velikog uspjeha. Na dodjeli je istaknuto da se županija svakodnevno trudi prepoznati darovitu djecu kako bi potaknula njihov razvoj u najvećoj mogućoj mjeri. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuju uglavnom mjestimični pljuskovi. Jutarnja temperatura kretat će se od 12 do 14, a najviša dnevna između 23 i 24 stupnja. Poštovani gledatelji, stigli smo tako i do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici, na portalu zapad.tv, te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.